Dobrodošli u Farmu, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet sela i moderne poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile regionom i u ovom 1119. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Zašto su domaći poljoprivrednici ove nedelje opet izašli na ulice? Koliko su povrtari i voćari iz Mačve uspeli da unaprede proizvodnje, posebno na malim površinama, zahvaljujući pomoći stručnjaka? Kako se proizvode mušlje i kamenice u Bokokotorskom zalivu? Ako ste prethodnih dana na mnogobrojnim prometnim saobraćajnicama širom naše zemlje videli parkirane brojne traktore ili kombajne, verovatno ste bili začuđeni prizorom. Jer sredinom maja zaista jeste iznenađenje videti te jake mašine bilo gde osim na njivama gde se obavljaju razne operacije u cilju obezbeđivanja što viših prinosa ratarskih kultura. Ipak, nezadovoljni poljoprivrednici na taj način počeli su otvoreno da iskazuju svoj revolt stanjem u kojem se nalaze, gde je teško doći i na pozitivnu nulu u proizvodnji, a kamoli nešto i zaraditi. Poljoprivrednici ovim protestima i blokadama puteva jasno iskazuju svoje nezadovoljstvo prema državi koju smatraju jednim od krivaca za stanje u kome se agrar u Srbiji trenutno nalazi. Dogorelo do noktiju. Ove godine čini se da je i nebo okrenulo leđa. Godina bila ne ponovila se. Svetlo na kraju tunela sve dalje. Budućnost farmera širom Srbije sve je neizvesnija. Zatvaranje farmi neminovnost. Ove rečenice čini se da su obeležile prvu polovinu 2023. godine. Počelo je sve sa jednom od najizazovnijih godina, sa izuzetno toplom zimom te velikim zahlađenjem u aprilu, praćeno obilnim padavinama zbog koga je i prolećna setva dobrano okasnila. I dalje kiša svakodnevno remeti planove i zabrinutost ratara i stočara sve je veća. Na sve to, poskupljenje inputa, sve je izraženije iz sezonu u sezonu, a smanjivanje otkupnih cena gotovo svih proizvoda svakodnevna je pojava. Čini se da su najviše na udaru proizvođači mleka, koji povrh svih ovih problema koji su zajednički velikom broju poljoprivrednika, na tržištu moraju da se bore i sa uvoznom robom, koja je od avgusta preplavila srpske tržnice. Informacije sa terena koje smo dobili da pojedine mlekare smanjuju broj farmi sa kojih otkupljuju mleko, dovela je do ogromnog nezadovoljstva farmera, koji su ponovo izašli na ulici. I sad nam je jedini spas i jedini način ostao da se ovako borimo, jer ovi ljudi žele da njihova deca nastave da rade ovaj posao, da se ne raseljavaju i da odlaze preko da rade za neke mizarne plate, nego da se bore za svoje ognjišta, za svoju zemlju i da rade ono što su radili njihovi preci. Mladi nam odlaze, evo, ja sam mlađi, na veliko moje zadovoljstvo, moje udruženje, broj negde između 35-40 članova i svi su u proseku 30 godina, svi su mladi, ali je to jako retko i mladi odlaze preko i imat ćemo problem da za 10 godina nećemo imati sa kime da radimo. Pa, vidite ovako, ja ne radim zemlju zakup. Ne radim to, znači na svom sam i da proširujem ne mogu, po ovim uslovima nema šanse, a svoju dedovinu čuvam. Meni je otac to ostavio, nikad nije prodao ništa, tako da ne smem ni ja. E sad, moj sin kad dođe, to ćemo da vidimo u njegovo vreme, daleko je, ali ja se borim za to. Evo i danas smo tu i zbog sebe, a i zbog svoje dece, da nam ostanu ta deca sa nama. Činjenica da farmeri u ovo doba godine gotovo da ne bi trebali da misle o izlacima na ulicu, već poslovima na farmama i okupiranjem svojih njiva mehanizacijom, govori dovoljno da je situacija zaista teška. Posle protesta ispred ministarstva početkom februara, stanje se nije popravilo, čak naprotiv, ističu učesnici ovog skupa. Imate sad sigurno preko 60 porodica i čak i Milanu Pajiću, Brkić, Slobodanu, koji su bili na pregovorima u vladi, njima je danas otkazano mleko, oni više danas nema ko da dođe po mleko kod njih, tako da cene se obaraju svugde u Srbiji drastično. To niko ne zna jer se to ne primećuje nigde niti u marketima, niti prema potrošačima, ali su proizvođači mleka tu najveći trpeli štetu jer trgovci otpad, mlekare otpad proizvođača, a mi nemamo od koga. Mi smo zadnji u nizu, zadnji u lancu, ili da date džabe pa da vam ne plaćaju narednih 2 meseca ili da vam ne dođu po mleku. Imate te 2 opcije, nemate treću. Što se tiče ljudi koji su ostali bez otkupa, oni prosipaju mleko u kanalizaciju. Pa vidite koja je to šteta. Kako bi skrenuli pažnju državi na stanje i na situaciju u kojoj se poslednjih godinu dana nalaze poljoprivrednici, krenulo se sa talasom protesta još početkom godine. Smatrajući da je dužnost države da pomogne ljudima koji je hrane, poljoprivrednici su izuzetno nezadovoljni, jer iz meseca u mesec stanje se ne popravlja i pojedina obećanja od strane države i dalje se nisu ispunjala. Iz priče sa ovim proizvođačima koji su u Bavaništu iskazivali revolt i koji smatraju da država prema njima nema nikakvog obzira, jasno je da strahuju kako će ovu godinu izgurati. Ako ne bude vlada bilo šta rešavala, ili ćemo blokirati, ili ćemo krenuti za Beograd. To su opcije koje ćemo dogovarati, jer nas ima dosta udruženja, koordinisano se dogovaramo, tako da vidjet ćemo šta ćemo dalje preduzeti. Prvi razgovori sa predstavnicima vlade i premijerkom nisu doneli nikakvog pomaka. Zato je i naredni korak koji su preduzeli farmeri bio mirni vid protesta. Međutim, najavili su da je to samo početak ukoliko se ne dođe do kompromisa i ukoliko država ne bude i dalje imala sluha za njih. Jučerašnji sastanak u vladi je trebao da donese konačne zaključke. Apsolutno nijednu tačku nisu rešili. Niti su razmatrali. Bukvalno su nam rekli da kad se mi uozbiljimo za pregovore da dođemo. Krenuli smo zajedničkim zahtevima vezano i za ratarstvo i za povrtarstvo. Što se tiče ratarskog dela, tražili smo da budu cene kao na berzama Pariza i Budimpešte, da se štiti naša domaća proizvodnja, jer najava je da će biti 18 dinara, 19 žito, sad za 2 meseca imamo i toliko viška da ne znamo ni gde ćemo da predamo robu. Tražili smo gorivo bez akcize 100 litara po hektaru i bez PDV-a kao što je u svim normalnim okruženjima i državama, znači ništa mi to nismo izmislili, da bi mogli da budemo konkurentni, da proizvodimo jeftiniju hranu, već ako hoće jeftinu hranu da mora da i subvencionišu. Tražili smo 35.000 po hektaru. Što se tiče stočarskog dela, traženo je 20 dinara premije, prelemani da se uvedu ili neke kvote, da se ne ulaze mlečni proizvodi preko Poljske iz Ukrajine po dumping cenama, što je preplavilo već naše tržište, što je već generalno i kasno, ali mora to da se uradi. I tražili smo 40.000 regres po kravi da podignu sa 30 na 40 i tražili smo zaštitnu cenu mleka iz prostog razloga, pošto nemaju nijedno drugo rešenje i ne znaju kako. To da bude u jednom momentu da se sačuvaju proizvođači, pogotovo u ruralnim sredinama, jer imate na jugu Srbije da nemaju konkurencije, da ima jedna mlekara pa plaća koliko hoće, pa ljudima plaćaju i 20-30 dinara litru mleka, što je toliko sramno da tu nemam komentar. Tako da su to neke osnovne stvari koje smo tražili. Ja ne mogu da očekujem ništa, mogu samo da se nadam. Samo da se nadam da se država okrene ka poljoprivredi i da se okrene ka svojim građanima. Znači da svoji građani budu zaštićeni i da se okrene ka nama, da bi mi mogli da funkcionišemo na miru i da proizvodimo što zdraviju hranu za naše ljude. 2 dana posle započetih protesta, predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predstavnicima pojedinih udruženja poljoprivrednika i tom prilikom istakao da će neki zahtevi biti prihvaćeni u što kraćem periodu. Govoreći o prvim merama koje će država uvesti u cilju olakšavanja poslovanja poljoprivrednika, predsednik je istakao da će prelevmani za tvrde sireve biti povećani na 300 dinara po kilogramu, kao i da će biti uvedeni prelevmani na evaporisano mleko u iznosu od 300 dinara. Takođe, predsednik je dodao i da će subvencije po grlu za priplodne mlečne krave biti podignute sa 30 na 40.000 dinara i da će biti isplaćene po javnom pozivu koji je u toku, kao i da će premije za mleko biti povećane sa 15 na 19 dinara po litru. Ipak, čini se da je ovo samo početna tačka pregovora, jer ni do završetka ove epizode naše emisije protesti na ulicama širom Srbije nisu prekinuti. Sledi rubrika Vremeplovi podsjećanje na jednu optimističnu temu iz sveta stočarstva. Naime, uzgoj koza poslednjih godina postalo je zanimanje koje donosi brojne pogodnosti kozarima. Sam po sebi posao sa kozama smešta osmeh na lice farmerima. Radi se o životinjama koje ne traže mnogo, a proizvode od kozjeg mleka tržište može se reći guta. Stoga, ponovo idemo u jedno domaćinstvo u Krivoj Reci, gde smo pre 4 godine snimili reportažu koja nam je ostala u lepom sećanju. Kada je po 5. put ostala u drugom stanju, Jasmina Kostić Niforović je zaključila da joj je dosta novobeogradskog asfalta i stalne gradske vreve i da želi da svoju decu odgaje u prirodi, te se sa mužem i 3 najmlađih klinaca vratila na pradedovsko imanje u Krivu Reku. Ispostavilo se da ova odluka decu nije lišila gradskih sadržaja. Jurcaju po ceo dan na svežem vazduhu, a kada požele nešto novo da nauče, sve im je lako dostupno. Mi smo ovde blizu grada, mi smo 10 kilometara od Užica, otprilike toliko isto nam je do Čajetine. U Užicu postoji sve što je deci potrebno. Ono što je dobra stvar, recimo za razliku od Beograda, ovde nam je opština Čajetina, deca imaju organizovan prevoz do škole i to opština Čajetina plaća, tako da ne moramo mi da vozimo, moje je samo da ih izvedem na put ujutru, u 7 sati ih pokupim minibus, vrati ih u 2:30. I to je veliko rasterećenje i stvarno mnogo znači. Da ne moram ja da ih vozim, ne moram da ih dovozim. E sad, za ove neke van nastavne aktivnosti, tu je Užice, tu je Čajetina, postoje i fudbalski klubovi, i košarkaški, i odbojkaški. Kada je naša ekipa došla u Krivu Reku, na imanju je bio samo najmlađi Niforović, beba olav, pomalo kenjkav od nekog letnjeg virusa, te je Jasmina bila miljama daleko od onoga što je za nju ideal života na selu. Moj san je zapravo da sedimo ovde ispod ove jabuke i da heklam. Ja još uvek nisam stigla u tu fazu. Zapravo moramo da se snalazimo, da radimo, da zarađujemo. Imamo decu koja su u Beogradu i u Sremskoj Kamenici, prosto moramo da školujemo. I ova trojica rastu. Tako da ja mislim da ja neću baš skoro stići do toga, ali mi je definitivno lepše da šta god da radim. Moj posao je inače projektni menadžment, time sam se bavila i u Beogradu, bavim se i ovde, u manjoj meri, u lepše. I sad ja ovde donesem računar i sednem ispod jabuke i radim. Budući da mora da se radi i zarađuje, ova porodica rešila je da napravi samoodrživo gazdinstvo u kome se ništa ne baca, već se nusproizvodnja iz jednog posla koristi kao sirovinska baza za drugi. Za sam start iskoristili su već postojeću porodičnu tradiciju u jednoj grani stočarstva. Pa za sada su to koze. Međutim, koze smo zajedno sa babom i dedom preselili u Semegnjevo, jedno čajetinsko selo na vrhu Zlatibora, mnogo lepo. I spojili smo koze sa jednim većim stadom. Zapravo udružili smo se, jer to je ono što je na selu jako važno. To je udruživanje i pomaganje. Prosto samo domaćinstvo teško da može šta da ostvari. Mi smo ovde prepoznali interes jedne i druge strane. Baba i deda će i svojim znanjem i svojom radnom snagom pripomoći tamo. Opet i njima će biti lakše jer postoje ljudi na farmi sa kojima rade, neće raditi sami. I nekako ispade lakše da se vodi računa o 170 koza nego o 50. Iako većina ovdašnjih porodica iznosi svoje tržne viškove na pijacu bez ikakve registracije nekog posebnog prerađivačkog kapaciteta, porodica Kostić Niforović gleda dalekosežnije, u vreme kada će imati veliko stado, te već sada radi na tome da svoju preradu kozjeg mleka uvede u legalne tokove. Ono što mi sad radimo, to je registracija male mlekare uz domaćinstvo koje može da prodaje svoje proizvode na lokalu. Lokal je opština na kojoj smo i okolne granične opštine, što uopšte nije malo tržište. Zapravo imamo tu sreću da živimo na području gde je Zlatibor veliki turistički centar koji zaista pojede mnogo toga. E sad, problematika na Zlatiboru i hrane na Zlatiboru je to što stiže hrana, kajmak i sir sa drugih nekih područja i prodaje se kao zlatiborski. I iz tog razloga i opština Čajetina ulaže dodatne napore da napravi jednu robnu marku, zapravo jedan pečat dobro sa Zlatibora, da je zaštita geografskog porekla i da proizvodi koji nose, da bude prosto kontrolisano, da proizvodi koji budu nosili taj žig, da su zaista sa Zlatibora i da sirovine zaista potiču sa Zlatibora. Hteli su Niforovići na svoje imanje da uvedu i akvaponiju, odnosno da gaje ribu u velikim posudama, a da tu vodu potom iskoriste za neku plasteničku proizvodnju. I tu su stali na pola puta. Zbog nedostatka neke opreme, projekat je na čekanju. Da, bila je zamisao da krenemo sa tim ove godine, međutim nismo uspeli da se organizujemo, ostalo je verovatno za neku sledeću. U principu gledamo da zatvorimo jedan krug onako što se tiče te ekološke proizvodnje, da imamo jedan zatvoren krug, ta akvaponija, tako smo je i zamislili, da riba hrani biljke, biljka pročišćava vodu, vraća ribi. S druge strane, koze koje gajimo i sir koji pravimo, recimo imamo mnogo tople vode. I onda smo razmišljali da tom toplom vodom grejemo plastenike i da pravimo isto neke bojlere za korišćenje kasnije te tople vode, da se prosto ta voda ne baca. Domaćinstvo privređuje od koka koje slobodno šetaju po dvorištu. Toliko slobodno da je od njih teško bilo odbraniti i meze koje nam je poslužila naša ljubazna domaćica, a po tom istom principu žele da organizuju i uzgoj mangulica. Njih na ovom kraju nema mnogo, obično su ove obične tovljene svinje. Ali nekako nam je prirodnije da pustimo životinje da žive kako one žele, tako da smo i planirali da u toj nekoj šumi tu koju imamo u blizini da je ogradimo i da pustimo mangulice tu. One bi trebalo da se oprase skoro. Tako da malo kad ti prasići stasaju, onda ćemo da ih prebacimo i da budu u svom prirodnom okruženju, da budu u šumi. Na nevelikim obradivim površinama koje posjeduje njihovo gazdinstvo, nazvano koza i vuk, Niforovići pokušavaju da organizuju proizvodnju koja će doneti više novca od uobičajenih žitarica, pa su tako posejali konoplju. Koke hrane glistama iz sopstvenog listenjaka, a on može biti i izvor proteina za buduće stanovnike ribnjaka. U sve to i 5 dece, Jasmina je našla vremena da bude i društveno aktivna, te je sa ženama iz Čajetine napravila udruženje koje je sebi dalo ambiciozne zadatke. Okupili smo 30-ak žena aktivnih, ima ih naravno mnogo više u Čajetini i tek ćemo da se okupljamo. Ideja nam je zapravo da pomognemo ženama u plasmanu njihovih proizvoda, svega onoga što one rade. A to je, mislim, u principu na ovom području je to prerada voća i povrća, prerada mleka i ručni radovi. I gledamo da sad malo tu pomeramo granice. Znači da se na Zlatiboru, ja se nadam da će se ove godine naći neki ručni radovi koji nisu baš klasika koju možete naći na Zlatiboru, da ćemo tu napraviti neki iskorak u neko malo modernijem dizajnu, da opet bude od naše vune, da opet ima neku etno notu. Isto tako što se tiče i prehrambenih proizvoda, ako ništa drugo, da bar malo ambalažu poboljšamo, da je napravimo šivijom, da kažem, mladim ljudima, novim nekim dizajnom. Iako je hiljadama kilometra daleko od onog njenog sna da mirno hekla ispod jabuke u dvorištu, Jasmina kaže da se nije pokajala zbog toga što je asfalt strampilo za travu. A to je valjda najvažnije. Prvi srpski herbicid registrovan u Evropskoj uniji. Dokazan kvalitet. Galenika fitofarmacija. Galenika fitofarmacija preporučuje. Kao što se može videti, nalazimo se u usevu kukuruza porasta do 3. lista. Na prvi pogled uočava se i visoko prisustvo svih korovskih vrsta. Razloga za ovako intenzivan napad korova i njihovu zastupljenost jeste pre svega blaga zima koja je za nama, i aktuelno veoma kišovito proleće koje je omogućilo optimalne uslove u zemljištu. Rizomi višegodišnjih korova itekako su kondicionirani. Puni su ćelijskih sokova, puni su hranjiva namenjenih gajenim biljkama i očekuje se da u narednim danima sa stabilizacijom dnevnih temperatura otpočne još intenzivniji porast svih korova u usevu kukuruza. Na osnovu trenutne situacije na terenu, definitivno nas u narednim danima očekuje najbitniji korektivni tretman u jednoj od strateški najvažnijih ratarskih kultura u našoj zemlji. Na preparat Talisman zaista ne treba trošiti previše reči. Ovaj herbicid je svojim dugogodišnjim kvalitetom izgradio epitet najvećeg brenda među svim preparatima na bazi nikosulfurona u našoj zemlji. Fantastična OD formulacija preparata Talisman, zatim visok sadržaj biljnog ulja, usev kukuruza oslobodit će prisustva muharika, korovskog prosa, divljeg sirka iz semena, ali i iz rizoma. Brzo usvajanje u unutrašnjost biljke i nakupljanje u rizomima dovodi do pojave prepoznatljivog crvenila, kasnije nekroze podzemnih delova, tako da nedugo nakon aplikacije dolazi do propadanja cele korovske biljke. Jednogodišnji širokolisni korovi poput boce, pepeljuge, štireva ili pomoćnice već se javljaju u usevu kukuruza. Pored njih na parcelama su i višegodišnji širokolisni korovi, među kojima su svakako najuporniji palamida, oponac ili mlečika. Za suzbijanje svih pomenutih korova uspešno se primenjuje herbicid plamen. Međutim, u godinama poput ove, kada je potencijal korova zaista na visokom nivou, kada je vlaga u zemljištu omogućila njihovu veliku brojnost i naravno raznovrsnost, neophodno je iskoristiti sve adute na raspolaganju kako bi u jednom prohodu delovali na sve iznikle korove maksimalno efikasno. Udruženom primenom preparata Rezon uz Talisman i plamen postižu se zaista neverovatni rezultati. Širokolisni korovi ne pokazuju ni najmanju rezistentnost na primjenu aktivne materije terbutilazin koja predstavlja srce preparata Rezon, tako da u narednom tretmanu preparat Rezon predstavlja još jedan adut za uništavanje širokolisnih korova u usevu kukuruza. Registracijom preparata Persej dodatno smo obogatili ponudu Galenika fitofarmacije kada su herbicidi za primjenu usevu kukuruza u pitanju. Persej je herbicid na bazi aktivne materije rimsulfuron. Deluje na jednogodišnje i višegodišnje uskolisne i širokolisne korove. Samo 5 do 10 dana nakon aplikacije prouzrokuje prvo pojavu hloroze, a zatim i nekroze, što dovodi do propadanja čitavog habitusa korovske biljke. U narednom periodu, a čim to vremenski uslovi dozvole, primjenom kombinacije herbicida Talisman, plamen i Rezon, rešit ćete problem svih zastupljenih korova u usevu kukuruza. Scout. Pravo rešenje za širokolisne korove u kukuruzu. Vreme primene do 8. lista. Galenika fitofarmacija. Scout. Živimo u vremenu u kome se mnogo toga promenilo. Rekli bi čak i previše toga. Ipak, kada je reč o našim poljoprivrednicima, pogotovo onima sa manjih farmi, vlada mišljenje da su oni najdosledniji u odbrani tradicionalnih tehnika proizvodnje. Da to ipak nije pravilo, uverili smo se nedavno prilikom posete Mačvi i selu koje u ovom delu zemlje nesumnjivo ima najviše plastenika. Dakle, šta to što proizvođače hrane iz Gornje Vranjske čini toliko drugačijim? Ovo je Zoran Živanović iz Gornje Vranjske, jedan u moru mačvanskih proizvođača jagode, čovek koji se u proizvodnji oslanja na savete agronoma. I naravno ništa ovo ne bi bilo posebno da Zoran pripada grupaciji velikih proizvođača, ljudi koji već dugo na svoju ruku ništa ne preduzimaju. Ali nije Zoran iz te velike komercijalne priče. On jagodu proizvodi na tek 10 ari površine, bukvalno u bašti. Uprkos tome, ni on bez saveta stručnjaka ne radi ništa i red je da to znanje plati. I to je razlog zašto ovu priču otvaramo baš njegovim pominjanjem i njegovim uverenjem da mu se to dobro vraća. Nismo se školovali mi za jagodu, za uzgoj jagode. Mi nismo bili mnogo stručni oko toga, angažovali smo zaštitara. Čovjeka koji je školovan za to, koji nadgleda ovu jagodu. Bez obzira što ovo nije veliki zasad, dolazi nam zaštitar Jovica Josić, koji nam mnogo pomaže. On je čovjek od struke, školovao se za to, on zna šta treba i kako. Ljudi su zaključili da je mnogo im se više isplati da rade sa, da kažem, stručnim licem, nego da to oni sami u svojim nekim planovima urade ili u svojim nekim čitanjima interneta da urade, jer na internetu ćete naći svašta nešto, nećete naći neke, pogotovo nećete naći stvarnu sliku, jer normalno pravi poljoprivredni, da kažem, stručnjak može samo na licu mjesta da vidi kakav je usev ili kakva je bolest. Na sveopšte zadovoljstvo, ova saradnja je dala gotovo trenutne rezultate. Umesto učenja na greškama, sve više proizvođača poput Zorana krenuli su u susret problemima i mnogo toga rešili kroz preventivu. U zadnjih recimo 5-6 godina smo mi počeli, prvo intenzivno smo počeli da radimo jagodu, malo intenzivnije da se to stvori bolja cena. Kasnije smo se opredelili za povrće i onda su došli do, da kažem, željenih rezultata. Željeni rezultat je količina roda ili prinos po jedinici povrća ili po biljci. Znači mi smo recimo za jagodu došli negde do 800 grama do kilogram po jednom živiću, a recimo krastavac u jednoj sezoni smo imali i po 5-6 kilograma po stablu prinosa za polusezonu, ne za celu sezonu, nek za polusezonu, jer se krastavac seje barem 2 puta u toku godine. Za postizanje željenih rezultata nema nikakve čarobne formule, kaže Jovica Josić. Jednostavno, potrebni su konstantna pažnja, agrotehnika prilagođena uslovima i vredni domaćini. Svi kojima pokušavaju da zasnuju proizvodnju, kažem da moramo početi proizvodnju od jesene, hoću reći od same sadnje, od negde tamo 10. 20. augusta, kad se sadi recimo jagoda ili kad se recimo paradajz ili krastavac seju. Znači moramo znati izbor hibrida recimo u krastavcu i moramo znati kako se seje, koji razmak i tako dalje. Znači sve to moramo od početka do kraja raditi, svakodnevno biti u nekom kontaktu da bi došlo do toga da nema gubitaka, to je broj 1, a broj 2 da imamo veliki prinos po jedinici površine. Ipak, uprkos svom insistiranju na struci i nauci, ponekad i stručnjaci farmerima progledaju kroz prste i pristanu da u kompletnu agrotehniku uključe i ono što na savjetovanjima nikada ne bi izgovorili. U slučaju ovih mačvanskih jagodara, kompromis je napravljen sa sadnim materijalom. Naime, iako otvoreni za savete, iskustva kakva su imali u prošlosti u nabavci sadnog materijala, učvrstila su ih u uverenju da oni ipak mogu sami za svoje potrebe da naprave pouzdanije živiće. Iako smo uvereni da im većina stručnjaka to ne bi dala za pravo, Jovica Josić se uverio da ovakav kompromis teorije i prakse nije neminovno loš. Izbor živića za, što se sad pomenuli, od strane domaćina je najvažnije. Može čak bude i bolji rezultat recimo nego od uvoznih sadnica, zbog toga što ljudi kad biraju svoju sadnicu, oni biraju najveću sa najvećim pradusom i onu prvu koja izlazi iz matične kućice ili matične biljke. I onda samim tim oni znaju, neće u taj svoj rasad staviti neku biljku koja ima malu zapreminu korena ili da ima lošu nadzemnu masu. Znači oni u svakom slučaju biraju najbolju i nju presađuju u kontejner, pa iz kontejnera na ovo stalno mesto. Tako da ima svojih prednosti. A što se tiče nedostataka, može da se potkrade, da recimo neka bolest koja se genetički prenosi, to je jedan od nedostataka. E sad, to je uvek rizik. Ipak, kao ono najbitnije, Jovica ističe da prvobitni sadni materijal koji se kasnije razmnožava mora poticati od referentnih rasadnika i trgovaca sadnim materijalom, jer nemalo je bilo primjera gde su farmeri dobijali mačku u džaku, odnosno materijal neprepoznatljivih sortnih osobina. Na tome, kao i na svemu ostalom, jednostavno ne treba štedeti, odlučan je Jovica, čak i kada, kao ove godine, proizvodni inputi uzlete u nebo, pa proizvođači prihranu i zaštitu daju na kašičicu. U intenzivnoj poljoprivrednoj proizvodnji nema mesta kalkulacije, znači ja gledam svima njima da svedem to na neku normalnu, razumnu meru, da to biljka mora da, jer znamo da mora biljka da živi i da bi donela prinos, mora se prihranjivati, ne možemo, na tome se ne može uštediti. I kada već pomenu smo aktualnu sezonu, ona svakako nije plod maštanja jagodara. Mnogo toga im ovog proleća nije išlo na ruku, ali stručnjaci ih ipak uveravaju da sve te nevolje ne moraju loše da se odraze na njihove zasade. I to je ono što ove ljude čini spokojnim. Najveći izazov je promenljivo vreme i što je hladno pa toplo, to prouzrokuje veliki broj bolesti. I još jedan veliki nedostatak i veliki izazov su štetočine koje su prezimile zbog ovakvog vremena. Znači vreme je bilo, zimus je bilo ne skoro nikako hladno, a sad je vlažno i toplo. Tako da sve moguće bolesti štetočine su počele. Ali opet ja kažem, kad se sve to redovno gleda, redovno radi, dođemo do nekog rezultata. Ja se nadam i Bogu molim da će i ove godine biti kao i barem prošle godine što se tiče krajnjeg rezultata, hoću reći prinosa. Na cenu mi ne možemo mnogo uticati, ali na ovo možemo. Nemalo toga je ovaj stručnjak do sada uspeo da uradi sa proizvođačima iz Gornje Vranjske, ali za jedno je siguran da nema mnogo šansi da promeni. Naime, pojmovi zadrugarstvo i udruživanje prosto ne postoje u rečniku tamošnjih proizvođača hrane. Ipak to ne znači da nema ni saradnje. Što se tiče ove, recimo, sela Gornje Vranjske, meni nemaju oni svoju zadrugu, nemaju svoju niti udruženje, ali imaju svoju zajednicu. Sve to malo čudno izgleda što ja ovako pričam, ali oni se u svakom momentu jedan drugog čuju. Šta je se desilo kod, ne znam, Gorana, kod Milana, kod ovog Ivane i tako dalje, svi budu obavešteni. Bukvalno je, mislim da je njihove informacije jedan od drugog traje ne više od 10 minuta. Tako da oni postoje kao jedno vrsta udruženja, ali ne formalno. Na kraju valja reći da nas vredni Mačvani kućama nisu pustili praznih ruku. Uprkos vremenskim prilikama koje su ih ove godine pratile, uprkos ekstremnom nedostatku sunčeve svetlosti u vreme punjenja i zrenja plodova, jagode iz Gornje Vranjske opravdale su sve priče koje ih prate. I mirisne, i slatke. Očigledno ipak nije sve do volje neba. Ima mnogo toga i do znanja. Nadamo se da će i ove godine jagode biti slatke i potrošačima i farmerima. Reportažom kojom zatvaramo ovo nedeljno druženje selimo se u morske krajeve. Naša ekipa je u proteklom periodu gostovala u Crnoj Gori i donela sa sobom sijaset priča i utisaka sa ciljem da vam prikažemo koliko komšije polažu u agrar i na koji se način tamošnji živalj bori za svoju egzistenciju. Imati more kao svog partnera samo po sebi donosi brojne mogućnosti. Prva asocijacija na to bi bilo plivanje turističkim vodama, ali veliko plavetnilo donosi i druge načine za zaradu. Nećemo više dužiti, idemo na obalu Jadranskog mora, tačnije u Bokokotorski zaliv, kako bismo saznali kako nastaju plodovi mora zbog kojih sve više turista iz godine u godinu opseda kamenare. Mestašce Kamenari. Na obali Jadranskog mora poslednjih godina crvenim slovima obeleženo je na mapi brojnih turista. I to ne samo jer odatle polaze trajekti koji omogućavaju lakše bilazak Kotorskog i Risanskog zaliva, već i zbog sada slobodno možemo reći čuvenih mušlji i kamenica sa plantaže porodice Šupica. Glave ove porodice poreklom su iz kontinentalnih krajeva, iz Like i sa Kosova, te kako nam rekoše nisu ni sanjali da će njihovu glavnu poslovnu priču predvoditi upravo ovo plavetnilo. Ali kako život piše romane, obe ručke su prihvatili ono što je za njih osmislio. A kako je sve počelo, otkrio nam je Teodor, naslednik i danas vrsti poznavalac ove proizvodnje. Prije nekih 16 godina, naravno, moj otac je pokrenuo čitav ovaj biznis. Ja sam tad još uvijek bio mali dječak, nekih 12 godina. Tu i tamo pripomagao koliko mogu. Kako smo saznali za taj posao? Tako što smo se družili, i sada se naravno družimo sa jednim prijateljima iz Kotora, tačnije Orahovac mjesto, oni su se bavili uzgojem mušalja. I mi bi onako otišli da se družimo sa njima za vikend, tamo bi malo i pomogli, napravili roštilj i to se nama svidjelo tako. Da bi taj čovjek mome ocu predložio, pa zašto i ti ne bih probao ovako nešto da radiš? Pošto je moj otac također, osim što je vojno lice, bio i profesionalni ronioc. I tako smo krenuli u novu avanturu, u smislu da je avantura počela na taj način što je prvo bilo potrebno skupiti sve papire. A to nije brz proces kao u nijednom sektoru. To je trajalo nekih 2 godine čak, dugo. I tek nakon toga, kad smo dobili sve papire, kad je bilo sve legalno, sve u redu, onda smo odlučili da kupimo prve bove, kanape, sve što je potrebno i da započnemo svoj posao uzgoja školjki. Jedna od najbitnijih karika ovog proizvodnog lanca je upravo mesto gde se zasniva plantaža. Svaka od ovih lokacija je već predviđena za uzgoj školjki. To je već rezultat istraživanja koje su vršili naučnici iz Instituta za biologiju mora iz Kotora i oni su tokom tog istraživanja u našem zalivu našli, tako reći, tačke koje su pogodne za to. Zato što nije svako područje pogodno za takve stvari. Ovo mesto definitivno je jedna od idealnih lokacija za uzgajalište mušljih kamenica. A kada je konačno dobijeno zeleno svetlo za start nove poslovne priče, trebalo je savladati ni malo jednostavnu proizvodnju, priznaje naš sagovornik. Mi smo takođe dio poljoprivrede, takozvana akvakultura. Dosta je podsjeća na poljoprivredu iz razloga što mi takođe i nasađujemo školjke i rasađujemo školjke. Kako sve to izgleda? I mušlje i kamenice imaju mrijest 2 puta godišnje. To je obično se dešava jeseni i proljećem. Tada one otpuštaju svoje mlade jedinke. One su sitne jedinke, kao plankton, tako reći, koje plutaju u moru i nakon nekih 40-ak dana one će biti dovoljno krupne i uhvatit će se na prvu podlogu na koju naiđu. U ovom slučaju to je naša plantaža. Za kamenice postoje specijalni kolektori, za mušlju to može bude bilo koji kanap, bilo da li ona već postojana mrežica kome one rastu, nema veze. Kada je taj proces završio, već male školjke se nahvatale, onda počinje već proces nasađivanja, takozvano. Kako to izgleda? Tako što skupite neku količinu tih malih školjki, sad pričamo o mušljama, i one se sve stave u jedna duguljasta crevca. To su mrežasta creva. Određena količina, nekih 7 kg otprilike. One se drže na kanapu i tako stoji ta mrežica sa kanapom i preko nje ima još jedna takozvana antipredator mrežica. Ona konkretno služi da se odbrani od ribe. Kada smo to uradili, kačimo te vrećice na našu liniju. Već posle nekih 4 mjeseca one bi trebali da se rasade. A koji je razlog tome? One u toku svoga rasta, one rastu, šire se i plus nove mlade dolaze. I u jednom trenutku, obzirom da one se hrane planktonom tako što filtriraju vodu, one školjke koje su ostale unutra će ostati bez hrane. I to je glavni razlog zašto treba taj proces postojano da se dešava. Za proizvodnju mušlji potrebno je oko 1,5 dana, a za kamenice barem 2 godine. Zato sa pravom možemo reći da su uzgajivači naoružani pored znanja i strpljenjem. A kada prođe taj ni malo kratak vremenski period i dođe se do kraja proizvodnog procesa, na koju količinu porodica Šupica može da računa? Pa naša proizvodnja može bude i 20-30 tona u teoriji. U ranijem periodu to je bilo mnogo lakše se ostvari. Baš iz razloga što je bilo manje predatora koji utiču na to da ne možemo da ili teško dođemo do onoga finalnog proizvoda. Do tih 1,5 godina da mi izdržimo da ona opstane živa. Šta to zadaje glavobolje i kvari računicu uzgajivačima? Svima poznati je vjerojatno predator orada. To je morska riba prve klase. To je njena omiljena hrana, možda i jedna od glavnih hrana. Osim toga, postoji još jedan takozvani, nije to crv, to je kao puž, nešto između. To je nova, uglavnom. To nam je došlo od nekih tropskih mora, najvjerojatnije sa brodovima, na te načine. On je problematičan zato što on uspije, ljigav je, uspije da uđe unutra u taj groz, takozvani školjki. I šta on radi? On ima neku kao kiselinu pomoću koje uspijeva da ubije samo školjku. I šta je problem? On se ne nalazi s polja tog groza, nego uđe unutra. I da biste vi njega uklonili, vi morate sve da razbijete. Tako da, to je dodatni razlog što morate svaka 3-4 mjeseca da ih rasađujete, da se vrti sve to. Zbog svih tih izazova proizvodnja je sve teža i skuplja, ističe naš domaćin. I dodaje da kada imate more kao poslovnog partnera, morate da računate da ponekad neće biti timski igrač. Kao kada smo mi bili tu i kada smo bili svedoci ozbiljnih napora da se izlov završi zbog nepovoljnih meteo uslova. Ali za nas to nije ništa neobično. Lokacija, mikrolokacija je takva da ima svoje dobre strane i svoje loše strane. Dobra strana bi bila vrlo jake struje što nose mnogo planktona, mnogo hrane za školjke, brže napreduju i to s pozitivne strane. Negativne strane je da je lokacija sklona nevremenu, pogotovo južnom vjetru. Južni vjetar je za nas veoma koban. Nekoliko puta smo iz tog razloga imali svoje i padove, ali smo sustajali. Koliko god more slalo izazova, ništa nije bilo dovoljno ozbiljno da obeshrabri porodicu Šupica da nastavi da radi ono što najviše voli. Zato sa ponosom kažu da su trenutno na slatkim mukama. Imaju potražnju koja prevazilazi proizvodnju. Stoga je vreme da Teodora upitamo koja je njihova klijentela. Prvenstveno ekskluzivni restorani, kao što ste rekli. Restorani, hoteli. Onda osim toga imamo takođe i jahte. Oni su takođe značajni. Osim njih takođe imamo lokalne ljude koji bi kupili tako nešto pa sve bi kući pripremali. I pored svega toga imamo takođe mogućnost degustacije samoj obali. To se zadnjih godina pokazalo kao dobra ideja i vrlo prepoznata od strane turista. Strancima se posebno sviđa što mi kao vlasnici možemo da im iz prve ruke objasnimo neke stvari. Mi njima objasnimo kao što ja vama sada pričam, kako teče ta proizvodnja, onda uz čašu dobrog domaćeg vina imaju mogućnost da probaju školjke koje su bukvalno, ja pred njima dignem iz mora i odmah spremimo na obali i oni dobiju to na tanjiru. I oni to cijene maksimalno. Šta smo mi danas probali? Vi ste nas probali ostrije ili kamenice. Kako si ti to nama spremio, kako i zašto? Pripremio sam što vam je drago da ste naši gosti. Pripremili smo i na način tako što su to svježe školjke koje smo izvadili iz mora. Otvorili smo ih, stavili smo na njih malo tabasko sosa, to jeste kapljice ili dvije, zavisi ko koliko voli. Zatim smo stavili malo bibera i na kraju svega toga stavili smo limuna. Zatim, kada treba da se jedu, jedu se na način tako što je potrebno se prožvaće. Znači, ako neko ima nedoumicu, da li treba se žvaći, ne treba se žvaći, skratimo tu priču, treba. Ako vam neko kaže ne treba se žvaći, vi zahvalite tom proizvodu, recite morate hitno nešto dalje da idete. Zato što taj čovjek najvjerojatnije ne želi da vi osjetite ukus njena. Ja baš želim da osjetite. Za čovjek koji nikad nije probao, prva asocijacija vjerojatno bila more, ukus mora. Upravo tako. Ukus i miris mora je ono što sigurni smo reku turista ostavlja bez daha. Nas jeste. I zato možemo da kažemo da su dobili još jedne redovne mošterije kada smo u Boki. A sve vas koji ste ljubitelji morskih plodova moramo da pozovemo da kada ste u Kamenarima obavezno zastanete kada vidite bove, drveni objekat na obali i žuti splav. Kada sve to uočite, na pravom ste mestu. Otvoreni smo od maja do novembra svaki dan, a zimi se trudimo da izađemo u susret gostima tako što najčešće radimo tipa za vikend ili tako. S tim što ja imam običaj da preko svoje Instagram stranice, koja se zove Oysters Montenegro, unapred ljudima kažem za vikend ćemo da radimo, dobrodošli, na primjer. I onda oni znaju kad mogu da očekuju, to pričamo o zimskom vremenu. I oni tada dođu kod nas. Čuli ste i videli sve. Srdačni domaćini vas čekaju sa čašom dobro rashlađenog vrhunskog vina, osmehom i svežim mušljama i kamenicama. Ma može li bolje? Mislimo da ne. Zato samo možemo da kažemo živeli. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.